Na 21. sjednici Gradskog vijeća održanoj u svibnju prošle godine izmijenjena je odluka o organizaciji i načinu naplate i kontrole parkiranja u gradu Dubrovniku. Točnije odluka je izmijenjena i na način da se izvan ulično parkiralište iz potvrđave Minčata može dodijeliti isključivo Sindikatu turizma i usluga Hrvatske, sindikalnoj podružnici Autotaksi prijevoznika Dubrovnik. Nekadašnji predsjednik udruge obrtnika autotaksi prijevoznika Dubrovnik Božo Miletić odavno je ukazivao na moguću nezakonitost te odluke. Od Visokog upravnog suda tražio je mišljenje. Poslali smo im dokumentaciju i rekli evo ako vi smatrate da je ovo nezakonito, vi pokrenite po službenoj dužnosti ocjenu zakonitosti. Nismo i mi pokretali nego smo rekli ako vi smatrate da je to nezakonito vi to odrate. Što je Visoki upravni sud, dakle prije više od godinu dana, skoro u sedam mjesecu ili krajem šest slagaću donio rješenje koje ni obustavio od primjene cijeli niz točaka odluke koja je u ovom slučaju po nama sporna. Upitno je smijeli sindikat više koristiti tu javnu površinu jer ugovor o zakupu potpisan je svrtkom sanitat na godinu dana i istakao je 5. lipnja. Naše su kamere snimile stanje na terenu iz kojeg je vidljivo kako je na ulaz na parking stavljen lanec, baš kao i prije više od godinu dana kad je cijela procedura pokrenuta. Kontaktirali smo predsjednika Dubrovačke podružnice sindikata Roberta Kulaša, no na naše poruke i pozive do zaključenja ovog priloga nije reagirao. Poslali smo i upit gradu Dubrovniku s pitanjima na koje je razdoblje ugovor sklopljen i dokad je na snazi, kakav je postupak po istoku roka trajanja tog ugovora, te kako bi komentirali navode kako je sukladno sudskim odlukama ova odluka gradskog vijeća nezakonita odgovor iz gradske uprave još nismo zaprimili pa ćemo podsjetiti što je gradonačelnik o svemu rekao u veljači ove godine Na sukladno odluci grada dubrovnika sindikatu turizma i ugostiteljstva hrvatske je dodijeljena javna površina površina koja je u vlasništvu grada dubrovnika koja nije taksi stajalište ja tu uistinu ne vidim ništa sporno božo miletić tvrdi kako je ovo primjer nedosljednog ponašanja gradonačelnika protekli dana, evo na, pomoru, na Pomolu je ova velika afera, Lokrum, gradonačelniku, grada Dubrovnika su puna usta, pravde, zakona, poštenja, dakle on će ići sad u provjeru putem revizije da li je e, bil provedena javna nabava u skladu sa zakonom odnosno javnim natječajem, a dok u isto vrijeme on čini sve suprotno toga. Činjenica je da jednostavno je grad Dubrovnik dodijelio nezakonito na korištenje isključivo sindikatu koji to dan danas koristi. Podsjetimo kako je za zakup navedenog parkirališta bila zainteresirana još jedna tvrtka registrirana u Dubrovniku koja je nudila višu mjesečnu naknadu od one koju je nudio sindikat, no izmjenom spomenuta odluka o nemogućena je dodjela parkinga ikome drugome osim sindikatu.